Današnjim susretom protiv Splita u Gradskom vrtu samo je krenula proslava prvaka Hrvatske koju su Osječanke osigurale još i ranije, a tek u prošlom kolu su igračice Hajduka uzele prvi bod Osječankama ove sezone. Do tada su bijelo-plave imale maksimalan učinak u svim odigranim utakmicama i dalje imaju čak 13 bodova prednosti nad drugoplasiranim Hajdukom. Veliki jubilej za nas, zaista veliko priznanje i čast. Puno je truda sigurno iza toga, puno je godina prošlo, od 2005. sam u klubu, dakle punih 19 godina. Dakle, rekao bih od ovih 25 titula da sam ugradio 15. Tako da evo, velike zaista brojke i nadam se da ćemo ove sezone to nakon dugo, dugo godina, mislim jedno 6-7, dovesti duplu krunu i osvojiti kup. Iako rezultatski izgleda savršeno, nije to bila jednostavna sezona za nogometašice Osijeka. Promijenile su tri trenera, a igrački kadar opet su ostale daleko najbolja ekipa u ligi, iako i konkurencija je sve jača u hrvatskom nogometu. Liga je sve jača, ženski nogomet je sve popularniji, igra se i dakle, državna, pionirska i kadetska liga. Imamo velik broj početnica, zaista sjajna škola nogometa. I sve je teže ostvariti takav rezultat. Naravno da nisam iskreno očekivao da ćemo ovako ispada prošetati kroz prvenstvo, ali to zaista nije bilo tako. Djevojke su mukotrpno radile da bi došle do ovoga cilja. Prvakinje Zdrave konačno imaju i prave uvjete u Gradskom vrtu kakve klub i zaslužuje. No još uvijek Osijek nije financijski stabilan i potrebna mu je veća pomoć kako muškog kluba, tako i sponzora, jer cilj je napraviti iskorak u Ligi prvakinja. Igrački kadar je tanak, a za sada Osječanke nemaju mogućnosti dovesti veća pojačanja. Trenutno nemamo te mogućnosti dovesti toliku kvalitetu. Kažem da se borimo kako da ovo i zadržimo na okupu i da pokrijemo sve svoje obaveze prema našim dobavljačima, ali iskreno nadam se, evo kažem, trudimo se biti što samostalniji i nadam se da ćemo neke velike projekte ovdje napraviti. Idemo i sa međunarodnim turnirima jer konačno imamo uvjete da možemo i ugostiti prave europske klubove. Do tada još ima vremena, sezona traje i u lipnju jer ostala su još 3 kola prvenstva, onda tek nakon 3 tjedna se igra završnica Kupa Hrvatske, što je doista nelogičan kalendar natjecanja. No prava je prigoda da prvakinje Osijeka u većem broju dođe pogledati i publika u Gradski vrt i zajedno s njima proslaviti naslov, jer osim Splita slijede još sljedeća 2 vikenda derbi s Dinamom i Hajdukom. Kako Osječanke imaju bogatu budućnost, potvrdile su i mlade pionirke koje su 3 kola prije kraja prvenstva osigurale naslov državnih prvakinja.